Vezano za sigurnosne provjere, vidimo da ova trkavica sad dugo traje, jučer se iz izjava premijera Plenkovića mogu shvatiti da Ivan Turudić više neće proći nikakvu prijavu. Na kraju imamo situaciju da je on dao privolu, otvoreno govori ja nemam ništa protiv još jedne privole, a imamo zakon koji je pisan tako da svi kažu e, ja to ne mogu tražiti. Kako to komentirate? Pa ako imamo zakon koji je defektan, idemo ga popraviti, to je najmanji problem. Ako se čovjek slaže da dakle, bude sigurnosna provjera, znači i on se slaže, ja stvarno ne vidim problem, a možda bi neke sumnje oko Turudića možda i stavili ad acta. No sumnjam, u svjetlu svega onoga što smo vidjeli da je zaista Ivan Turudić čak i nakon nove sigurnosne provjere osoba koja bi imala moje povjerenje da vodi državno odvjetništvo. Ali to je znači lex imperfecta. Ako ne piše ko može zatražiti, onda može svatko. Onda može Sabor, može predsjednik Vlade. A na koji zakon da se to dogodi? Jer svi tvrde da nemaju pravne teme. Da, ako u zakonu ne piše tko, onda je tako svejedno. Ne moraju se pozivati na zakon, mogu samo reći da se traži zbog ovoga. Mislim, postoji opravdana sumnja, odnosno opravdani interes javnosti da se to učini. Ja dakle ne vidim što je tu prepreka. Odnosno, fiškalije ne bi trebale biti prepreka ako hoćete to da tako.